Kako mogu dati prvu pomoć za trovanje? Prvi i najvažniji korak za pružanje prve pomoći za trovanje je identificirati što je otrov progutan ili kako je nastao i kako je otrov ušao u tijelo. To može biti teško, a vrijeme će biti faktor u nekim slučajevima, pa ako ne možete identificirati otrov, odmah pozovite kontrolu otrova kako biste potražili savjet vjerojatno će vam se savjetovati da što prije odvedete otrovnu osobu liječniku ili bolnici. Ako možete identificirati otrov, odmah nazovite kontrolu otrova kako biste otkrili najbolju prvu pomoć za trovanje u tom konkretnom slučaju. Različiti otrovi će različite postupke prve pomoći. Vrlo često nema prve pomoći za trovanje koje pokriva sve otrove može biti primamljivo odmah isprati vodom, izazvati povraćanje, itd., i dok se ti koraci mogu preporučiti u nekim slučajevima, oni mogu biti štetni u drugima. Neke kemikalije koje su otrovne će navesti prvu pomoć za trovanje izravno na bocu. Sapuni i deterđenti, kao i druge kemikalije koje se obično nalaze ispod sudopera ili u garaži imat će upe o tome što učiniti u slučaju kontakta s kožom ili ako se proizvod proguta. Pažljivo pročitajte ove upute i učinite ono što vam je naloženo. Kada su svi koraci gotovi, najbolje je potražiti liječničku pomoć. Koraci prve pomoći za trovanje također će varirati ovisno o mjestu trovanja. Ako, na primjer, materijal dođe u kontakt s očima, Koraci potrebni za liječenje ove situacije bit će drugačiji nego ako se otrov proguta. Morat ćete biti oprezni u takvim situacijama, jer predmete kao što su naočale ili kontaktne leće treba ukloniti radi trovanja oka, ali dodirivanje tih predmeta također može prošriti kemikalije ili otrov. Najvažniji korak u prvoj pomoći za trovanje je mir. Panika izaziva paniku i čini svaku situaciju još gore i daleko opasnijom. Smirite se i pokušajte zadržati žrtvu mirnom. Ako ste osoba koja je otrovana, tjeskoba može uzrokovati simptome koji nemaju nikakve veze s trovanjem. Ostati mirno omogućit će vam da točno procijenite situaciju i poduzmete najbolji postupak saznajete što je više moguće o određenom otrovu u ograničen vremenu koje ćete imati, a zatim kontaktirajte kontrolu otrova ili liječnika.